gradska uprava sa svojim službama dostavi izvješće o gospodarenju otpadom, o stanju u sektoru i da dostavi mjere koje misli poduzeti u smislu zelene tranzicije, kako to već lijepo piše u programu Možemo. Da te možemo dobiven lijepi broj, odnosno stvarno dobar rezultat. Izvješće nije stiglo, vjerujemo da će možda stići do sutra, pa tako ne možemo ništa reći o tome kako to gradska uprava vidi danas, niti, što je puno važnije, možemo reći o tome šta gradska uprava smjera napraviti s ciljem zelene tranzicije. Koje su oštećene u potresu ustanove u kulturi, velike i značajne, a u vlasništvu su grada Zagreba, dakle umjetnički paviljon, dramsko kazalište Gavela, muzej Prigorja i ustanova Zagreb film. Dakle, odnose se na ugovor koji su potpisale te ustanove s Ministarstvom kulture, a vezano za povlačenje sredstava, bespovratnih sredstava iz Fonda solidarnosti. Od nas se očekuje da podržimo, dakle, taj prijedlog zaključka koji govori o tom da bi grad Zagreb, koji je vlasnik tih ustanova, zapravo sudjelovao na obnovi tih zgrada i formalno, dakle, na način da bi, kažem kako piše u obrazloženju, dakle, proveo stručne i druge poslove pripreme.